Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Često postavljeno pitanje jest koliko jezici zapravo imaju riječi. Koliko je riječi zabilježeno u rječniku nekog jezika? S koliko riječi mi zapravo komuniciramo? Krenimo od onih manjih brojeva. U svakodnevnoj komunikaciji u svim jezicima na svijetu upotrebljava se oko 1000 do 2000 riječi. To znači da otprilike 95% svakodnevnih životnih situacija možemo komunikacijski oblikovati samo s pomoću 1000, maksimalno 2000 riječi. To je prilično važan podatak jer vidjet ćemo poslije na temelju tog podatka proizlazi i da pogreške koje mi činimo u govorenim i pisanim tekstovima zaista jesu rješive, odnosno da činjenica da mi griješimo u jezičnoj upotrebi ipak ne predstavlja objektivno tako velik problem kao što nam se čini. Međutim, jezici dakako imaju puno veći broj riječi. Obično se kaže za engleski jezik da ima oko 500.000 riječi, njemački ima oko 250.000 riječi, hrvatski jezik ima oko 150.000 riječi, vjerojatno i više, jer broj riječi nikada nije konačan. Svakodnevno neke riječi nastaju, neke se riječi gube. Ali rječnici hrvatskog jezika obično sadrže, tiskani rječnici, oko 50 do 150, najčešće oko 120.000 riječi. Među tim riječima ima ne samo hrvatskih, nego i velik broj stranih riječi. Jezici su u međusobnom dodiru i neprestano posuđujemo jedni od drugih. Hvala vam lijepa na slušanju i lijepo vas pozdravljam.